Posljednjih 10 godina odradili su gotovo sva uhićenja u gradu Zagrebu. Rade u nekoliko smjena i uvijek su na poslu. Angažirani su za najsloženije i najzahtjevnije operacije. Često ih vidimo, ali rijetko čujemo. Zovu se ekipa za posebne zadaće i strukturirani su unutar interventne policije. Kako izgleda njihov dan kad nisu u akciji, s čim sve rade i s kojim se izazovima nose, prvi put o tome progovorili su Ivan i Vandi Rožić. Kod njih nema kucanja. I nikad ne znaju što ih čeka iza vrata. U ekipi ih je 8 i rade svaki dan podijeljeni u 5 timova. Znači, to je smjena, noćna smjena na današnji dan. 8 policijskih službenika koji nakon otpreme psihofizičke sprema. I to što se zna, svako ima svoju ulogu. Tako je, znači svaki policijski službenik unutar odjeljenja ima svoju funkciju. Jedan policijski službenik, znači obično nižeg rasta, je taj koji nosi štit, s obzirom da je težak, iza njega ide pucač koji je rastom viši. Veliki nose najteži dio opreme za provaljivanje, set i tako. Ko je recimo ovdje vođa ili kako to ide? Koga zapovjednik odjeljenja, obično pucač unutar ekipe. Kojeg mora slušati? Tako je. Osnovana prije 8 godina, ekipa za posebne zadaće posljednjih nekoliko mjeseci izazvala je izniman interes javnosti, i to nakon objavi snimki gdje upadaju kriminalcima u domove u sklopu raznih uskočkih akcija. Prvo ulazimo mi, ja. Iako na snimkama sve izgleda jednostavno, iza svega, kažu, stoji izniman napor. Jer uz to što moraju biti utrenirani i spremni za svaku akciju, nigdje ne idu bez 10 kg opreme na sebi. Prsluka, pancirke, oružja i kacige. A tu je još i dodatna oprema. Znači, sustav za provaljivanje protuprovalnih vrata, hidraulika i sami set. Štitovi. Ovdje su dva štita. Koja je razlika kad se nosi ovaj? Znači, ovo je niže razine. Nosimo ga obično kad znamo da će biti samo naoružan sa kratkim vatrenim oružjem. Ovo je više razine, koristimo ga, znači, u svim ostalim situacijama. Čini se jednostavno. Evo, probajte pa ćete vidjeti. Nekakvih 15 kg ima sam štit. Samim tim je težak, a kamo li još hodati? Znači, plus oprema nekakvih do 25 kg taj policajac nosi na sebi, na svaku intervenciju. Ovaj pripadnik EPZ-a ovdje je već 4 godine, zadužen je za alate za nasilne ulaske u prostoriju. Mi smo u biti majstori improvizacije, svaki put je improvizacija, snalaženje i nikad ne bude onako kako se na prvu čini. Je li vas nekada nešto iznenadilo da se baš nešto dogodilo, ono što niste... Dobro, rekli ste i sami da uvijek u stvari bude to nešto drugčije od planiranog, što je normalno, ali nešto da vas je baš onako... Ne, nas ništa ne smije iznenaditi. I upravo zato člana EPZ-a ne može biti bilo tko. Oni moraju, znači, zadovoljiti određene psihofizičke sposobnosti koje se provjeravaju na testiranjima. Testiranje se vrši jednom godišnje, odnosno prema potrebama popunjavanja ekipe za posebne zadaće. Za sad nemate žena? Za sad nemamo žena. A ukoliko neka prođe test? Za sad niko nije pokazao uopće interes za to, ali ukoliko ukaže, da pače. Sve ove snimke čije dijelove policija ponekad pusti javnosti, prvenstveno kažu, služe njima, jer koliko vremena potroše na obuku, toliko ide i na analizu svakog postupanja.